Zdravo svima, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci. Danas za vas pripremam ciabattu. To vam je vrsta talijanskog hljeba nastala onako kao odgovor na francuski baget. Nije nešto ni star recept, mlađi je recept od mene. Jeste da je iz prošlog vijeka kao i ja, što bi moje dijete reklo, jesu li tada dinosaurusi hodali zemljom? Jesu, rekao, bježe mi s očiju. Tako da recept je nastao negdje 80-ih, početkom 80-ih godina. Najjednostavniji bijeli hljeb, znači koji možete koristiti za sendviče. Obično se pravi u nekoj četvrtastoj formi, mada svijet peče kako zna i umije, kako mu je najlakše. Uglavnom ide bijelo brašno, ne ide puno sastojaka i da, koristi se maslinovo ulje. Malo je onako interesantno iz dvije stvari, iz dva razloga, što je tijesto dosta rjeđe nego naše tijesto recimo za hljeb. Jedna stvar. Druga stvar je što tijesto mora da nadolazi 3 do 4 puta, zavisi koliko vam je toplo. Što je toplije u prostoriji, tijesto će se bolje aktivirati i prije, tako da taj 4. put nije potreban. Vidjet ćete sami kako to ide, kako se premijesi. Za svako miješanje će vam trebati maslinovo ulje. Idemo za poslom, voda je hladna. Evo, šećer, so, voda, brašno, kvasac i maslinovo ulje. Pa da vidimo, ja ću krenuti uvijek od vode, uvijek gledam da su to tečni sastojci, kako rekao, hladna voda, so, da se bolje rastopi, 1 kašičica ova čajna šećera, dodajem ulje, 2 kašike supene, što mi nešto drhti ruka. Vidite li vi? Još što sam pritisnula. Tako, ovo ćemo samo malo kratko promiješati. Dodam 1 supenu kašiku kvasca i to kratko promiješam. Dodajem brašno i ja ću to ovom špatulom fino sve da izmiješam. Evo vidite kako je rijetko, dosta rjeđe nego naš hljeb. Pogledajte. Znači evo da pipnete prstom, vidite. A ja kad umijesim svoj hljeb, mislim i on sad nešto puno gušći, ali ne bi trebalo da ostaje tijesto na prstima. U svakom slučaju ovo ćete sada fino da ušuškate i da ostavite da se tijesto aktivira, da nadođe, minimum pola sata. Za to vrijeme možete prošetati, čitati knjigu, ne mora se uvijek raditi, a i ne moram uvijek piti kafu. U zadnje vrijeme prelazim na čaj, pravo da vam kažem, i to kamilicu po mogućnosti. Tako da, kafa je, kažu, masna i nije zdrava. Ja je se ne mogu odreći, ali eto, trudim se. Ovo ćemo ušuškati, imam tu čak i krpu, neću vaditi ovu, da vidim kako će se ponašati. Tako. Evo krpica. Eto ga. Idemo za poslom. Vidite li ove krasne balončiće koji su se pojavili? Vidite kako je mekano tijesto. Ovo ćemo ostaviti evo ovako ću nasloniti. A opet da vi možete da vidite šta ja tu radim. Ja sve živo izmelja dok završim. Dakle, treba vam maslinovog ulja, možete iz neke posudice ili ovako među rukama, što bi rekli. I onda prebacujete tijesto na jednu stranu, pa ćete ga okrenuti, pa s druge strane isto uraditi. Vidite li? Pa s treće, vidite kako se lijepi za ruke. To je to što je karakteristično za ovu vrstu tijesta. Zašto je tako? Da bi imalo što više rupica nakon što ga završimo. Eto, ja sam ga premijesila sa sve 4 strane, evo još po jednom ovako. I pokrijete i ostavite dalje da nadolazi. Ponovo za pola sata radite istu stvar. Evo ga, tijesto je gotovo, ovo nam više ne treba. Ovdje sam pripremila gustin. Pravo da vam kažem, nekako u zadnje vrijeme sam isprobala na nekoliko različitih recepata koja se tiču tijesta, da mi je sa gustinom i hljeb i pogača, pizza, bilo što radim sa gustinom mi nekako ljepše ispeče. Ne znam zašto, nemam pojma, nisam tehnolog,
radite kako hoćete, hoćete gustin, hoćete brašno, što imate, što vam je lakše. Ja ću toga sada da pospijem ovako po ovoj površini. Gustin je onako malo specifično lijepi se za ruku, jel? Mi ćemo to sada da prebacimo na ovu podlogu. Kako rekoh, tijesto je dosta mekano. Ako mi ne ispadne izdjelo zajedno sa tijestom, nemojte se prepasti. Premijesite. Ukoliko vam treba još brašna ili gustina, slobodno dodajte. Već sada možemo raditi, evo, sa tijestom, vidite? Znači da se ne lijepi toliko. Malo ga raširite da dobijete jednu veću štrucnu. Ovo bi trebalo podijeliti na 4 dijela. Dakle, prvo ću popoloviti. Pa ću ovo popoloviti. I dobit ćete od ove količine 4 čabate. Čabata. Mogli smo početi učiti talijanski. Od svake ćete napraviti novu lopticu. Slobodno se poslužite sa brašnom ili s čim već radite, pošto je jako mekano, kako sam vam rekla, tijesto. Tako, ostavite tu sa strane dok i ovi ostali ne premijesite. Nakon što smo napravili, dakle, tijesto, malo smo ga doveli u red, ja vam opet kažem, dosta je mekano, tako da imajte malo živaca, ali isplati se na kraju, bude baš fino, onako rupičasto. Sada ovu čabatu treba da malo razvučemo, da dobije jedan oblik pravougaonika, kako ona inače izgleda. I pravo da vam kažem, možete lično, da mene pitate, napraviti od tijesta za hljebe. Samo eto što je to tijesto malo tvrđe, samo je poenta da malo duže nadolazi, da ga premijesite onako kako sam ja na 4 dijela i da to sve radite sa maslinovim uljem. Tako da ukoliko vam je ovo premekano, slobodno se poslužite svojim tijestom s kojim svaki dan radite. Tako, nakon što smo je malo uobličili u oblik kobajagi kvadrata, ja ću nju sada, moram prvo da stavim malo ovdje gdje budete redali tijesto, stavite brašno ili šta već koristite. Ja ću staviti gustin i prebacit ću je tu i idemo dalje. Koja mi je sljedeća? Ova. Nakon što sam sve završila, ja sam to pokrila sa čistom krpom, ostavila malo da odstoji dok sam ja riješila ovaj nered. Rernu sam uključila da se zagrijava, sada ćemo staviti da se peku. Sastojke, vrijeme pečenja ćete sve imati u opisu videa. Što se tiče tepsije, evo kao što vidite, ovo je pleh od rerne, ništa veće od ovoga nema. Vrlo kratko se peku, tako da preporuka ukoliko imate tijesta, apsolutno napravite, znači bit ćete oduševljeni pred ručak onako, ili možete za doručak, super je, znači za mazanje, znači kao sendvič. A evo, dok se ovo bude peklo, mogu vam pokazati kako ja pripremam jedan namaz, odličan, malo onako ljutkast, uz čabatu, što mi volimo, pa eto, ako se vama dopada i vi napravite. U svakom slučaju, ovo ide na pečenje. Ide ovo super. Ne znam da li vidite razliku između ova dva namaza, pravo da vam kažem. Sa ove strane je vaj krem, krem namaz, znate svi šta je vaj krem, a sa ove strane je obično kiselo vrhnje, pavlaka, mileram, kako god hoćete. Ja to dvoje malo izmiješam, zato što vaj krem dadne onako malo kremastiju strukturu ovom namazu, bude baš super. Ja dodam malo samo suhog peršuna, granule bijelog luka, također vrlo malo, ne želim da ništa dominira, malo posolim i malo ljute papričice. Prvo što će dati boju, daće fantastičan ukus. Evo ovako, pola ove kaščice, što bi rekli, eto,
na vrh noža. Malo više. Sada ćete to sve dobro izmiješati i dobiti fantastičan namaz uz toplu čabatu. Evo ih gotove. Kako ovo dobro miriše. Evo ovdje ću da stavim, da. Vidite da sam pripremila četkicu da ih malo pometim. Da malo poskidate ovog brašna. Što se tiče hlađenja, sad ovako vruće prebacite na rešetku ili na neku krpu. Zašto? Da se ne potpare na ovom papiru za pečenje, jer treba da ostanu hrskavije, a ne onako da budu skroz mekane. Eto ga, ja sam to malo samo skinula, sada ćemo mi to fino da prebacimo. Tako. I evo ih, moje čabate su gotove, namaz je gotov. Eventualno možete dodati još nešto malo suhovine ili nekog sira ako imate tvrdog edamera. Fantastična kombinacija za doručak, za sendviče, tako da je to moja topla preporuka. Ne morate se baš peglati, kako sam rekla, sa ovim mekanim tijestom, ali eto, malo ga doradite, malo više maslinovog ulja, na rukice fino, eto da to bude koliko toliko približno ovom njihovom talijanskom hljepčiću, koji je, eto da kažem, neka rodbina našem bosanskom somunu ili francuskom bagetu. Svako ima svoje, jeli? Pa da probamo i jednu, i drugu, i treću, i petu verziju. Sve što je ukusno, zdravo, fino, kvalitetno, pristojno za našu kuhinju, mi ćemo da isprobamo. Eto, to bi bilo sve za danas. Napravite, javite mi kako vam se dopada. Ako vam se komplet video dopada, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!